Danas je s nama Petra Marčinko, inače bivša prva juniorka svijeta. Čestitke na pobjedi. Možeš nam dati kratki osvrt o svom meču danas? Hvala. Znači, današnji meč bili su teški uvjeti, dosta je puhao vjetar, malo je bilo hladno. Ja sam se dosta dobro privikla na to, znala sam da će biti tako da sam već unaprijed bila spremna. Cijeli meč je bio dosta solidan, dobro sam držala svoj nivo i dobro je završila na brzinu. Odlično. Kakva su očekivanja za ovaj turnir u Splitu? Pa ne znam, evo, nemam nekih očekivanja, probati da igraš što bolje, pokazati svoj najbolji tenis. Jesi li osjetila veliku promjenu prilikom prijelaza s juniorskog na seniorski tenis? Pa nije bila tolika velika promjena, ajmo reći, u nekom nivou tenisa ili nekoj brzini loptice, ali više je bilo u iskustvu koje starije cure imaju. Evo, super. Kakve su ti planove za ostatak sezone? Pa ja planove ne radim baš previše unaprijed, tako da, ali uglavnom sad ću otići na Fed Cup sljedeći tjedan, onda će biti par turnira i Roland Garros i dalje ne znam. Evo ga, želimo ti još puno sreće za ostatak turnira i sezonu ovu. Hvala.